Imali smo isto tako proširenje u Vlaškoj, staroj Vlaškoj, točno, i sada ovdje u Masarikovoj i u Preradovićevoj. Ono što svakako je trend svugdje u Europi, znači nema europske metropole koja ne širi pješku zonu, tako da mi se samo usklađujemo sa europskim trendovima i evo sad kad sam dolazio ovdje sam pričao sa puno građana i svima, svi podržavaju ovaj potez i vjerujem da većina građana podržava ovaj potez da širimo pješku zonu. Puno aktivnosti koje će biti za vrijeme Europskog tjedna mobilnosti, preko 100 aktivnosti će biti u sljedećih tjedan dana, što na ovoj lokaciji, što na drugim lokacijama u gradu. Zahvalio bih svima koji su sudjelovali u pripremi, u organizaciji, prvenstveno ljudima iz gradske uprave, gradskih poduzeća, ljudima iz vijeća gradske četvrti Donji grad, te svima drugima. Nemojte mi upadati u riječ. Znači, u svakom slučaju, ono što sam ponosan jest da smo, ono što sam ponosan jest da Zagreb se pridružio svim europskim metropolama u širenju pješačke zone i na taj način postajemo europska metropola u pravom smislu te riječi. Što se tiče Dana bez automobila, on će biti 22. rujna. Svake godine je 22. rujna Dan bez automobila. I ono što mogu najaviti, da prvi put na Dan bez automobila 22. rujna će biti besplatan javni prijevoz u cijelom gradu. Znači još jednom, za sve građane je bitno da znaju da će 22. rujna biti besplatan javni prijevoz za Dan bez automobila. Upadate u riječ. Znači ovo nije ponašanje, prekidate mi dogovorim, nemate mi pravo prekidati dogovorim. Dalje, evo da li ima kakvih pitanja od novinara, izvolite. Ne, pitam novinara, da li ima kakvih pitanja. Dobro, još jednom da rekapituliram. Znači ovdje ima puno građana koji vjerujem da se slažu s time što širimo pješku zonu. Ovo je podrška za ove stvari koje radimo. Nikakvi interesi nas neće spriječiti da radimo ono što smo obećali Zagrepčanima. Znači, nema uvjeta za konferenciju za medije. Vi mediji, isto tako i vaša odgovornost ako želite prenositi ovakve stvari, pošto nema uvjeta, mi ćemo dati izjave bilateralno koje trebate. Idemo se prošetiti pješačkom zonom. Hvala svima.